Was that real? This can't be real. Oh, fuck.
Who is that? My God, I can't look. Why won't you fucking die? Ugh.
Što da drugo kažem nego... Timeri, vidjelo se. Ova Vanessa koja si je kupila odjeću, nadam se da će dobiti ban, tako da ponovno kupi i igricu i odjeću. Makar dobro, sada to to je najmanje bitno. Ali Timeri, kao što ste vidjeli, baš sam gledao, odnosno prvo sam se zatrčao tamo kad ju izvadio iz auta i kao on ide u krug, kao zaglavio i može se misliti kako i uopće ju sad nije lovio, nego naravno samo mene, jer to mu je prijateljica, makar trebao sam ostati i možda mu dopustiti da me ubije, ali da vidim što će napraviti. Tako da bi se najvjerovatnije tamo bolje vidjelo kako ti imaju, ali nisam jer automatski kad vidim da su timeri, ako me zgrabi, onda izlazim iz meča odmah, jer ja sam se navikao da to radim timerima, ali ne svim ostalim igračima, nego samo timerima i ovim ostalim igračima koji ne igraju igricu po pravilima. Znači glitcheri, oni onda koji koriste glitcheve, bugove i bla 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 bla. Njima ne dopuštam, a ovim poštenim igračima koji normalno igraju i pošteno, njima dopuštam.